Na konferenciji za novinare u Maksimirskom plavom salonu Dinamo je predstavio mlade igrače koji su posljednjih tjedana potpisali dugogodišnje ugovore s klubom. Josip Šutalo, Mario Čuže, Marko Đira, Dinko Horkaš, Leon Šipoš, Bartol Franjić i Joško Gvardiol biti će oslonac kluba u narednim sezonama. A svi oni su bili zaslužni za uspjehe u ovogodišnjoj Ligi prvaka i Premier League International Cupu. Zahvala svim trenerima koji su do sad radili sa ovom djecom, ne samo s njima, nego i općenito djecom koja će vrlo brzo doći, jer Dinamo je nepresušan izvor talenata i kvalitetnih igrača koji će biti na neki način nosioci budućeg Dinama. Ovo je dječački san, naravno. Svako dijete bi poželilo biti u Dinamu, u prvoj momčadi, trenirati s njima, biti na pripremama s njima i tu sam vrlo zadovoljan i nadam se da ću i dalje biti tu s njima uvijek u kadru i nadam se da ću zaigrati utakmicu neku službenu.